Samsara hala hala. Svi vole tu riječ, hala hala. Puna ti onako usta te riječi, hala hala. Moha šantijej. Šta je samsara? Samsara je krug života. Međutim, krug života u tom kontekstu samsare je zapravo krug patnje. I imate onu legendu da se ti konstantno vraćaš i stalno se vraćaš i živiš ponovno jedan te isti život. Ne jedan, nego puno života, ali na ovoj zemlji, u ovoj realnosti. I vrtiš se u krug nesvjestan, konstantno. Znači, samsara je krug. Krug života, krug postojanja. I dokle god si ti nesvjestan u tom krugu, ti se vraćaš. I dok se ne osvijestiš i ne prosvjetliš, se vraćaš. Međutim, vraćaš se i onda poslije. Vraćaš se zato što postaješ bodhisattva, ne? Znači, bodhisattva. Što znači bodhi? Sad sam malo prije rekla. Znanje. Sattva. Kvaliteta prirode koja je sattva je svjetlost, bistrina. Onaj koji zna svjetlo je bodhisattva i on dolazi ponovno. Znači, vraćamo se ponovno i ponovno. Ne? I taj krug samsara, ali to nije strašno važno za ovo. Ono što je važno za nas ovdje, tu koji sjedimo, mi patimo. Okay? Mi se konstantno vrtimo u krug naših čita vrtija. Vrti. Sve se stalno vrti u našoj glavi, u našem životu i u našim okolnostima. I onda se mi vrtimo u tom krugu ko pas koji stalno trči za svojim vlastitim repom.